ipak na jedan lijepi način uđemo u ove naše nove... Apsolutno, zato sam sretan što smo uspjeli, da tako kažem, naći načina završiti ovaj zbilja veliki projekt obnove ne samo ove dvorane, nego svih ovih prostorija ovdje sa gradom Pulom, sa Politehnikom i na taj način omogućiti studentima da imaju bolje uvjete za rad. Naime, Politehnika je studij koji ima studente iz cijele Istre, ali ono što je posebno važno, ti studenti kad završe studij u pravilu dosta jednostavno, rekao bi, nađu svoje radno mjesto. Zato je na nama kao javnom sektoru ono da osiguramo preduvjete čim bolje za studiranje, da osiguramo financijsku stabilnost Politehnike i sa zadovoljstvom mogu reći da smo upravo to i učinili i zajedno sa svim ostalim gradovima i općinama Istarske županije, a upravo evo i na temu Politehnike sada ovdje imamo koordinaciju gradonačelnika i načelnika, onda trebamo zajedno učiniti da stimuliramo naše sugrađanke i sugrađane da čim više upisuju Politehniku. Jer je jedno od različitih ideja da se i Politehnika i sveučilište spoji, dakle da to bude jedna ustanova, no međutim smatramo da postoji boljih modela da ostanu zasebne ustanove kako bi mogli biti fleksibilnije u programima, a da se, kako i vi kažete, studentska prava izjednače. To je ono što očekujem da i ministarstvo prepozna i vjerujem da i hoće, s obzirom da svaki student koji dođe studirati u Pulu u stvari je jednako vrijedan. Otvaranjem novoga doma, odnosno menze, stvorit ćemo preduvjete za da na sveučilištu studenti imaju, pa ja bih rekao, vrhunske uvjete. Naravno, svi oni koji će ostvarivati prava na ovaj smještaj i ovu menzu. No, međutim, imamo još puno posla za raditi kako bi onda svaki student koji dođe u Pulu imao ista pravila ponašanja, odnosno mi imali isti metar prema njemu. Pa evo, drago mi je da je dekan Politehnike i čitavo rukovodstvo odlučilo ovu dvoranu nazvati po gospodinu Del Bianco, koji je između ostalog bio i dekan ovog sveučilišta. Prema tome, čovjek koji je itekako volio znanost i mislim da je apsolutno zaslužio da ova dvorana nosi njegovo ime. Grad Pula je, evo, za vrijeme dok je on bio dekan, mi smo sve odluke donijeli, ovo su prostori grada Pule koji smo ustupili na upravljanje Politehnici kako bi naši studenti imali kvalitetnije uvjete rada. Ovo je bio jedan derutan, zapušten prostor i mislim da danas mogu biti svi ponosni na rezultate toga rada. Upravo je gospodin Del Bianco svojim radom u najvećoj mjeri doprinio da danas možemo otvoriti. I možda je problem što je sve predugo trajalo, jer je sve skupa je trajalo gotovo 5 godina. Radi se o ovom prostoru gdje se sad nalazimo na adresi Riva 4, koji je vlasništvo grada Pule, gdje je utrošeno u tom vremenskom razdoblju oko 4,5 milijuna kuna. Glavni prostor je ova svečana dvorana i ona je glavni izvor troška, gdje su nas nešto zbog nalaza restauratora, to je malo duže trajalo, malo više koštalo, ali vjerojatno je i malo ljepše. Tako, mislim da je funkcionalno, znači ovo je dvorana za 77 mjesta, koristit će se normalno u nastavi Politehnike, a dalje u dubini prostora dobili smo jedan informatički laboratorij sa 16 radnih mjesta i u toj cifri je i kompletna oprema, znači imamo svoj kompjuter. Tako dobili smo nekoliko, 3 kabineta za nastavnike i dobili smo jedan veliki laboratorij za sve tehničke predmete i fiziku. Ukupna vrijednost ove investicije sada je oko 4,5 milijuna kuna. Ona je složena, je konstrukcija tako da je Politehnika digla, to vam govorim sve u tom razdoblju od 4 godine, digla 2 kredita u iznosu 4 milijuna kuna, a da je nedostajućih 500 tisuća nadomjestio grad Pula, s obzirom da je to njegov prostor i to je otprilike bilo onoliko koliko su restauratori ovako prouzročili dodatnog troška.